Uzgoj paradajza, koliko god se činio jednostavan, ipak se ne sastoji samo od toga da posadimo sadnicu u zemlju i čekamo da uberemo plodove. Jeste li nekada posadili paradajz pa se pitali zašto neće da raste, zašto nema plodova, zašto se ubolio ili druga slična pitanja? Vjerovatno jeste, a odgovore na ta pitanja ćete dobiti u nastavku videa, jer današnja tema su upravo najčešće greške koje ljudi prave prilikom uzgoja paradajza i kako ih možete izbjeći. Stoga, ostanite do kraja videa i saznajte o čemu se zapravo radi. Neću reći da je prva greška, ali da pođemo redom, nepravilna sadnja jedan je od faktora, odnosno grešaka koju mnogi početnici prave, a koja utiče na uspješan rast paradajza. Često se paradajz sadi preplitko, pogotovo ako su slabe sadnice. To može biti problem jer nije potrebno samo zatrpati korijen. Paradajz je potrebno zatrpati sve do prvih donjih listova iz kojih će se razviti adventivno korijenje, što će pomoći biljci u daljem rastu i razvoju. Pa ako imate neke slabije i tanje sadnice, možete im otkinuti prve donje listove pa ih zatrpati do sljedećih listova i na taj način pomoći biljci da bolje primi vodu i hranjive materije iz zemlje. Sljedeća greška koja se često pravi je zakidanje, odnosno nezakidanje zaperaka. Zaperci su izboji koji se pojavljuju u pazuhu između stabljike i grana s listovima. Mnogi vrtlari ih ne zakidaju iz razloga što se u kasno ljeto na njima mogu formirati plodovi, međutim, oni ipak donose više štete nego koristi u vidu smanjenja prinosa i zdravlja biljke. Razlog za ovo je veoma jednostavan. Stabljika paradajza usmjerava energiju i hranjive materije u rast novih grana, umjesto na plodove, i paradajz prerasta u veliki, niskoplodan grm, koji neće donijeti željeni urod. Također, previše zaperaka stvara veliku gustinu unutar i oko sadnica, što otežava cirkulaciju zraka i na taj način se povećava rizik od bolesti. Prijedlog je redovno zakidanje zaperaka dok su još manji i mogu se pincirati prstima, jer će na ovaj način biljka usmjeriti energiju na cvjetanje i plodove, a ne na bespotreban rast. Nepravilna prihrana je isto tako jedna od čestih grešaka prilikom uzgoja paradajza. Paradajz je veoma zahtjevan po tom pitanju i ukoliko ne prihranjujete pravilno, može ili zaostati u razvoju i biti podložan bolestima, ili s druge strane biti prebujan, a da ipak nema plodova. Previše azota će najvjerovatnije izazvati prekomjerni rast lisne mase, dok će plodovi biti mali ili ih čak neće ni biti. Nedostatak fosfora može negativno utjecati na korijenov sistem, dok nedostatak kalija znači slabije cvjetanje i rast plodova. Ovdje je potrebno znati kada dati koje gnojivo. Gnojivo bogato azotom potrebno je dati u početnim fazama rasta. Prije formiranja cvjetova uključiti gnojiva na bazi fosfora da se stvori ravnoteža između korijena i rasta biljke, a potom forsirati gnojiva na bazi kalija da bi se postaklo cvjetanje i rast plodova. Ovo gnojivo se može davati tokom cijelog ljeta da bi imali uravnotežene i krupne plodove. Zalijevanje paradajza je nešto na što mnogi vrtlari ne obraćaju dovoljno pažnje. Iako je paradajz biljka koja voli vodu, mnogo je važnije kada i kako zalijevate nego sama količina. Ako previše zalijevate, tlo može postati previše vlažno, što može dovesti do razvoja gljivičnih oboljenja. S druge strane, ako biljke ne dobiju dovoljno vode, plodovi će biti manji i biljka će usporiti rast. Nepravilno zalijevanje isto tako može izazvati stres u biljci, što je može usporiti. Paradajz zalijevajte ujutro kada su temperature niže kako bi zemlja upila vodu prije jakog sunca. Zemlja treba biti umjereno vlažna, a ne previše natopljena, jer paradajz voli stabilne uslove. Položaj u vrtu često čini veliku razliku. Paradajz je biljka koja voli sunce i ako je posadite na sjenovito mjesto, nećete imati dobre rezultate. Sunce je ključno za zdravlje paradajza i ako paradajz ne dobije dovoljno svjetlosti, stabljika će biti slaba, a i plodovi će isto tako slabije sazrijevati. Sjenovita mjesta mogu povećati rizik od bolesti, jer vlažno tlo i niske temperature mogu pogodovati razvoju gljivičnih oboljenja. Paradajz posadite na mjesta gdje će imati najmanje 6 sati direktne sunčeve svjetlosti i ako je moguće s dobrom cirkulacijom zraka. To će im pomoći da ostanu zdravi i da se plodovi pravilno razvijaju. Ako primijenite ove savjete,
Očekujte da će vaš paradajz biti zdraviji, snažniji, uz mnogo plodova. Uzgoj paradajza jest dug proces, ali sa pravim pristupom rezultati sigurno neće izostati. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!